podijeliti s vama svoje iskustva gdje sam kao evo tako jako atrakciju, ali kako vidite vi tu nekakvu, da li platformu ili nešto, znači nekako su... Čekaj šta mi mislimo, imamo dokumentaciju da nama to pravo u stvari pripada, jer iz tih povijesnih zapisa... Gospodina Picule nema, njegov zamjenik, odnosno izaslanik iz ureda je gospodin Ivan Matić koji je... Posla sa jednom velikom industrijom. Sve onako, ja to radim kak je radio moj deda, stric i tako dalje i zbrda zdola. Sad, moje pitanje, Ivane, za tebe je koliko je takav branding jednog Prošeka, jednog, ne znam, Terana za kojeg smo se nedavno isto morali boriti, koliko su takvi proizvodi bitni za prepoznatljivost Hrvatske? Agresivno lobira, ali izgleda da je komisija u ovom trenutku preko svih mogućih puteva se potrudio doći danas na ovu konferenciju. Ivane, hvala puno. Kako bi se moglo. Jedna od tih regija je